Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno i sretan vam i blagoslovljen Uskrs. Evo, naša večerašnja tema bit će kriza kao prilika. Malo više s filozofskog i naravno s vjerskog stajališta. O nekim stvarima ćemo malo dublje proniknuti o kojima nismo do sada tako, možemo reći, sveobuhvatno razgovarali. Naravno, drago mi je da i večeras mogu lijepo pozdraviti svog sudomaćina, da tako kažem, i suvoditelja, Don Mihovila Korkuta. Hvala Isus i Marija. Na vijek je, dobro vas našli. Evo, za početak ono što smo rekli da svakako moramo spomenuti, a to je da Papa Emeritus Benedikt XVI danas slavi svoj 93. rođendan. Naravno, službenih proslava nije bilo još prije dva tjedna, to je tako bilo i najavljeno, da zbog pandemije koronavirusa neće biti nikakvih posjeta izaslanstava. Kao što znamo, Benedikt XVI bio je poglavar Katoličke crkve od 2005. do 2013. godine. Sada živi povučenim životom u bivšem samostanu Mater Eklezije u Vatikanskim vrtovima. U posljednjih nekoliko mjeseci, evo, njegovo fizičko stanje nešto se pogoršalo, kako kažu oni njemu najbliži. U svakom slučaju, mi mu uz obilje Božjeg blagoslava želimo i molimo ga da, naravno, moli za Laudato televiziju, a mi ćemo svakako moliti za njega. Evo, Don Kurkut, možemo reći da Papa Ratzinger po mnogo čemu je poseban. Puno toga nam je stavio na promišljanje. Pa dobro, to je jedan veliki teolog Katoličke crkve 20. stoljeća. On je bio dogmatska pozadina Ivanu Pavlu II. Koji je više od 25 godina bio papa. On kao mladi ekspert je bio sudionik Vatikanskog koncila. Zbog toga zaista, da je samo jedan dio toga pratio, bilo bi dovoljno za povijest crkve, a kamoli to da je postao papa nakon Ivana Pavla II. I da je napravio ono što još uvijek svima nije jasno, a to je odreknuće od službe. Znači, u jednom trenutku kad je osjetio da fizičke i duhovne snage ga ostavljaju, da više ne može to, on je smatrao da je to gesta u skladu sa crkvenom tradicijom i sa onim što Gospodin njega traži, da prepusti drugomu kormilo, i povukao se u skrovitost, znači u molitvu i u biti korak iza, jeli, što on to jako dobro čini još od onda, tako da zaista možemo sa jednim oduševljenjem i s radošću zapravo gledati toga staroga papu koji jednostavno i dalje je jako moderan, i dalje je jako otvoren prema teološkim stvarnostima, jer on i dalje bdije nad crkvom, ali ovaj put prepuštajući Franji da bude on onaj koji vodi. Promatrajući cijelu tu situaciju koja se dogodila prije toliko već godina u ovom današnjem svjetlu, gledajući sve ovo čega smo se mi danas morali odreći, možda previše se fokusirajući sami na sebe, iz tog aspekta i iz tog stanovišta gledati na koji način se Papa Benedikt odreknuo svoje službe i povukao, kako ste rekli, uskrovitost i molitvu, to zasigurno nije bilo lako. Koliko god mi to tada ne shvaćali ili malo previše možda o tome raspravljali i propitkivali tu situaciju. Pa ono što je zanimljivo, koji u svemu mnogi u crkvi i oko crkve pokušali su tražiti one ljudske razloge i neko ljudsko objašnjenje. Čovjek ima potrebu naći neko objašnjenje kako bi sam sebi donio neki mir, neki okvir. Međutim, Benedikt, ja sam siguran da je to učinio iz velike poniznosti i iz velike crkvenosti svoje osobe, jer on prije svega i više svega ljubi crkvu, a s druge strane jako je otvoren prema onomu što Gospodin njega traži. Zbog toga mislim da to nikako nije neka ishitrena, odnosno odluka dovedena do toga zbog nekih konkretnih stvari koje se dogodile ili događale, kao što možemo govoriti o sablazni pedofilije ili sablazni toga da financije Vatikana nisu bile kako treba, odnosno da neki crkveni dostojanstvenici i laici oko crkve su radili protiv pape, što je dokazano i očito. Međutim, mislim da bi gledao malo dublje razloge svega toga,
Mislim da u toj skromnosti samog čovjeka Ratzingera zapravo možemo vidjeti i veličinu njegove odluke. Puno je toga što nas zapravo osoba pape Benedikta XVI. Povezuje sve ono što je radio i što uvijek čini s ovom današnjom temom. Neke ćemo stvari ostaviti malo i za kasnije, ali evo možemo odmah na početku prokomentirati da doista da davnih godina je zapravo papa Benedikt još i prije nego što uopće se moglo pretpostaviti da će biti na toj da tako kažemo, ovim svjetovnim najvišoj funkciji crkve, govorio je o crkvi s velikim promišljanjem i kao da je predskazao neka vremena. Pa Ratzinger se pokazao zapravo kao jedan čovjek, intelektualac, koji je znao uvijek gledati daleko. Ako uzmemo njegove spise još iz 60. godina, možemo vidjeti da je neke stvari predvidio zaista kako se sada i te trenutno događaju. Ono što je jako lijepo od Ratzingera, što Ratzinger je uvijek pokušao biti vjeran tradiciji crkve i samoj crkvenoj predaji. Zbog toga on, koliko god bio jedan moderan teolog, zapravo pokušao je uvijek vraćati se na ono što je ishon svega, a to je Isus Krist. I zbog toga on jednostavno je pokušao uvijek pročitati ono što Isus traži od svoje crkve i od svoje zajednice i kako se više vratiti u ono što je zaista autentično. Zato još 60. godina je rekao neke stvari koje tek danas mi zapravo do kraja shvaćamo. Da, možda ih sada konačno doista shvaćamo, možda još uvijek mrmljamo protiv nekih stvari jer evo, rekli smo, teško nam se pomiriti s našim odsustvom iz naših crkava, s nemogućnošću odlaska na Euharistiju, primanje svete pričasti. To su neke stvari koje ne uspijevamo baš tako lako preživjeti i proživjeti. Mislim, moja uvijek napast tada reagiram iz svoga karaktera, iz svoga gledišta, iz svoje perspektive, iz svojih osjećaja, iz svojih potreba. Jer to su činili učenici prema Gospodinu cijelo vrijeme. Nisu ga razumjeli, nisu mu vjerovali do kraja, nego su više vjerovali svome trbuhu, svome strahu, svoje potrebi, svojim osjećajima. Mislim da se priča samo ponavlja i u našem slučaju i da zapravo često kad izlazimo iz onog crkvenog zajedništva, kad izlazimo iz onog otvorenosti Duhu Svetomu, kad ne gledamo vjerom neke stvari, zapravo gledamo kao ljudi. I zbog toga to je napast crkve. Dan danas. Zato imamo često te pastire kao što su Benedikt XVI. Ja se sjećam trenutka kad je umrao Ivan Pavao II. I kad je papa, kad je Benedikt, zapravo Ratzinger, kao kardinal i dekan zapravo kardinalskog zbora, održao propovjed na jedno od misa zadušnica, zaista osjetilo se baš da ima jednu jaku poruku crkvi, ali to govori kao jedan slobodan čovjek koji je baš bio razmišljao o tomu da se vrati u svoju Bavarsku, da se posveti onomu što je najviše volio u svom životu, a to je studij, čitanju i glazbi, i da se vrati u svoju voljenu zemlju. On to nije doživio i na kraju je prihvatio službu koja na neki način mu je bila nametnuta. Njegovo srce je tražilo nešto drugo. Hoću reći, možda bi mogli učiti zaista ovako velikih ljudi koji u jednom trenutku ne idu tamo gdje oni žele, nego kao što kaže Evanđelje, opasat će te drugi i vodit će tamo gdje ti nećeš htjeti ići. A to je završetak Evanđelja po Ivanu. Zbog toga hoću reći, naravno da svako od nas ima svoj mentalitet, ima svoje potrebe, svoje viđenja, ali moramo se potruditi i pitati Gospodine što nam želiš reći, što želiš reći crkvi svojoj. Moramo imati povjerenje naše pastire koji makar u slabosti i krhkosti i možda i u nekim evidentnim poteškoćama, oni su uvijek naši pastiri koje nam je Gospodin stavio na put i zaista slušajući i biti otvoren prema njima i djelujući ono što Gospodin nas traži, a to je ljubav. Mislim, nema drugog načina. Ne može moje promišljanje, niti moj govor, niti moje djelovanje biti izvan onoga što je Bog i što je Božje, a to je ljubav. Zbog toga prekrasna su čitanja kad čujemo djela apostolska, kad kažu da smo bili jedna duša i jedno srce. Kada su svi govorili gledati kako se ljube, kako se vole. E to je slika crkve koja je potrebna i danas. Zbog toga ova kriza bi trebala zapravo pokazati još više naše jedinstvo u ljubavi. Makar u nekim stvarima gledamo drugačije ili osjećamo drugačije. To nam nije zabranjeno. Samo smo potaknuti da gledamo očima Uskrsloga i da pustimo Duha Svetoga da govori svakome na svoj način, ali da budemo
da ostanemo u okvirima onoga što je katolicitet naše crkve, a tu naša tradicija katolička je jako jasna, za razliku od recimo nekih drugih crkava koje jednostavno tog jedinstva i tog autoriteta vrhovnog nemaju. Jeli? Meni se čini da u današnjim vremenima, ali rekao sam ću govoriti o pozitivnim stvarima, ali da ima jako puno primjera gdje se nekako crkva dovodi u pitanje oko tog katoliciteta. Jeli? Mnogi komentatori govore da postoji sve više i više katoličkih protestanata. Znači da postoji onih koji na neki način jesu katolici ili zbog katoliciteta crkve zapravo ponašaju se kao protestanti. Jer počinju od onoga što oni misle, što oni vide, što oni osjećaju. Jeli? To izlazi iz okvira ono što je katolička tradicija i to je jako problematično jer slobodna volja jednostavno nije glavni princip u našem katoličkom promišljanju. Evo, to su svakako teme kojima ćemo se baviti tijekom cijele naše večerašnje emisije. Sada ćemo se samo nakratko vratiti dnevnim današnjim vijestima, a to je svakako molitva na koju je okupio kardinal Josip Bozanić danas oko 12 sati. Zaustavljeni su bili radovi na gradilištu kod Zagrebačke katedrale, te su se kanonici prvostolnog kaptola, radnici i brojni stručnjaci okupili oko kipa Blažene Djevice Marije ispred katedrale, a kardinal Bozanić predvodio je molitvu i blagoslov radnika i gradilišta uoči zahtjevne akcije uklanjanja vrha sjevernog tornja katedrale oštećenog u potresu 22. ožujka. Ovdje smo zajedno da bismo molili od gospodina blagoslov za djelo koje nam predstoji. Potres stavio nas je na kušnju i u ovim trenucima mislimo na sve obitelji i ljude u trpljenju, na ljude kojima su stradali domovi, na ljude koji su susreli nemir i nesigurnost. Pred ovom katedralom, koja je majka svih crkava i kapela naše nadbiskupije, molimo za sve vjernike. Ranjenost katedrale ne tiče se samo kamena, nego ponajprije našega duha. Ova katedrala je stvarnost koja obuhvaća puno više od vjerničke zajednice i puno dublje od naše sadašnjosti. Zagrebačka katedrala stoji kao simbol, kao istinska poveznica cijelog hrvatskog naroda. Ona svojim značenjem seže do srca ljudi diljem svijeta, što je pokazalo i očitovano suosjećanje koje je ovih tjedana dolazilo do nas. Da bi oštećenost na našoj katedrali bila zacijeljena, potrebni su ljudi, njihovo znanje, spremnost i odvažnost. Ljudi koji ovih dana, osobito danas, očituju ne samo darovane im sposobnosti, nego i ljubav. Ova je katedrala znak Kristove uskrsne pobjede nad grijehom i smrću. Dok nam pogled usmjerava prema nebu, zahvalimo Isusu uskrslom i živom među nama za njegovu prisutnost, za prisutnost sjaja Kristova križa u srcima ljudi. Ovaj zahtjevan, slobodno smijemo reći, jedinstven posao vodi nas u razmatranje istine da smo dobrim djelima u životu uvijek Boži suradnici. Ovdje smo podno kipa Blažene Djevice Marije koja nas prati svojim pogledom i raširenih ruku. Molimo i njezin zagovor kao i pomoć Blaženog Alojzija Stepinca koji se ponosio jedino križem gospodina našeg Isusa Krista. Evo, tako je molio naš kardinal Josip Bozanić. A tijekom današnjega dana odlučeno je, odnosno predviđa se da bi se, ukoliko to vremenske prilike dopuste, skidanje tornja trebalo dogoditi sutra u periodu od 10 do 14 sati. Kažem, najviše će to ovisiti o vremenu. Sve vas, dragi gledatelji, evo, molimo za još jednu nakanu, a to je da sve prođe dobro i da doista svi ovi radovi koji se trebaju odviti ne samo na Zagrebačkoj katedrali, nego i drugim crkvama, da evo, doista prođu u najboljem mogućem redu. Kardinal, ono što je rekao, a to je ranjenost katedrale ne tiče se samo kamena, nego ponajprije našeg duha. Evo, spominjali smo to da zapravo to su simboli u koje gledamo ovih dana. Pa dobro, jedno zanimljivo pitanje je zapravo kakva će biti crkva nakon ove pandemije, kakvi će tragovi ostati na nama i zbog toga možda i tema ove emisije je gledati one pozitivne i lijepe strane, ali svakako neke dinamike koje su se dogodile ostavit će traga i na tomu. Isto negativne stvari koje se događaju među nama, jer sve više i više u javnom prostoru postoji kritika prema našim pastirima, odnosno nezadovoljstva otvorenog, što s jedne strane je moguće, zašto ne, ali s druge strane zaista moramo paziti
na neki način ako neke stvari se događaju, događaju se, trebaju biti u onim okvirima u kojima zaista, a te okviri su poštovanja, ljubavi, poslušnosti, vjere, jer inače izlazeći iz tih okvira zaista više prestajemo biti ono što jesmo, jeli? A to vrijeđa crkvu. Jeli? Pričali smo zapravo o toj odgovornosti koju moramo preuzeti zbog drugih, ostati doma, shvatiti da svete mise evo neko vrijeme nisu nam dostupne u onom smislu kako smo mi navikli. Međutim, mi isto tako možda nekad ne promišljamo dovoljno na taj način da svako naše djelovanje, svako naše istupanje, a to je sada vrlo jednostavno preko društvenih mreža, ide to vrlo lako, lako se skupljaju lajkovi, lako se iznose različita mišljenja, pogotovo kada su ona negativna, to nekako uhvati maha. I zapravo mi smo onda suodgovorni za stvaranje određene negativne energije i ovo isto što ste spomenuli, tih kritika koje se onda nagomilavaju i možda prelaze nekakvu zdravorazumsku priliku da se stvari sagledaju onakve kakve jesu, nego odlaze vrlo brzo u neke krajeve koje možda nismo mislili da ćemo doći u tom trenutku. Ovo su nove dinamike, zato što ovakav način komuniciranja i ovakve dinamike društva su zaista nove. U kriznim trenucima oni dolaze još više do izražaja. Jeli, samo hoću reći, ako je moja obitelj, tako trebamo gledati, je u poteškoći, ako je moja zajednica u poteškoći, nije trenutak da ja sada skidam kamenčiće iz svojih cipela kako bi riješio neke stvari sada, a kriza i poteškoća u obitelji je velika. Tako da hoću reći, možda nije vrijeme za neke velike i duboke rasprave, nego je vrijeme da budemo zajednica, da pazimo jedni na druge, da si pomažemo i da budemo na kraju i poslušni onima kojim trebamo biti poslušni. Svakako često moj poglavar ili pastir ili župnik ili otac ili majka mogu u nekim stvarima me i povrijediti i razočarati, šta ja znam, ali nije na meni da u tim trenucima stvaram sablaznan zbog toga što meni nešto ne odgovara. Mislim, ponekad se ponašamo kao adolescenti koji jednostavno ne mogu neke stvari prihvatiti i zbog toga traže veliku buku jer su jako, jako nezadovoljni. A zapravo ne prihvaćaju svoju ulogu i ne prihvaćaju očevsku ljubav koja im je izrečena na jedan specifičan način koji možda ni trenutno ne razumiju. Evo, nastavit ćemo naš razgovor s našim prvim gostom kojeg vjerujem da imamo na našoj telefonskoj liniji, a to je Frante Vučković. Hvaljen Isusi Marija, čujemo li se? Čujemo se, hvaljen Isusi Marija. Evo, dobro nam došli u Izdvojeno. Dobro vas našao. Večeras smo rekli razgovarati i malo promišljati ovu krizu kao priliku. Zapravo, cijelo vrijeme pokušavamo shvatiti jedni drugima to dokazati da je ovo vrijeme jako dobro za svakoga od nas ponaosob, za stvaranje boljeg odnosa s našim stvoriteljem, za promišljanje. Međutim, kakva je situacija kada gledamo na sve nas kao zajednicu, prvenstveno kao crkvu? Teška je situacija. Meni prvo što pada na pamet da ima puno ljudi koji osjećaju duboku bol zbog ove situacije. Izdvojeni su, nemaju pristupa sakramentima. Jedan dio njih nema niti dobrih sugovornika s kojima bi mogao razgovarati o onom što ih se duboko dira. Jedan dio njih je svakodnevno živio od kontakta sa crkvom, sa sakramentima i njima je to zasigurno najteže palo. Ja tu ne bih ubrojio nas svećenike, budući da mi svaki dan imamo kontakt sa sakramentima, bez obzira što nema puka, bez obzira što to možemo slaviti u vrlo maloj grupi ili sami. Ali ima jedan dio ljudi koji to osjećaju duboko bolno.
Do nas svećenika i pretpostavljam do onih koji su odgovorni od nas svećenika, do biskupa i do pape, dolazi posebno ta bol i vjerojatno još teža bol da su morali donijeti odluke za koje nose odgovornost, a koje ne znači da će biti niti razumljene, a niti prihvaćene širokog srca i široko otvorenih ruku. Drugo što mi pada na pamet, to je da je ovo izdvojena situacija. Evo, tako se zove vaša emisija. Izdvojena u smislu da imamo globalnu pandemiju u kojoj, gdje se god okrenemo, zatvoreno su crkve, ljudi su na isti način nekako podređeni jednom režimu za koji nisu spremni, za koji nisu navikli. Jedan veliki dio nas je to računao da će biti neko kratko vrijeme, mjesec dana, pa mjesec dana se može izdržati bilo što, ali sad se pokazuje da će to biti duže vrijeme i da nam nedostaje snage iznutra. A sljedeće što mi pada na pamet, to je da kako smo imali uvriježeni ritam bilo svog rada, bilo svoje duhovnosti, bilo odnosa s Bogom, sad je potrebno učiti iznova. I to ne ide jednostavno. I nema svatko učitelja, i nema svatko model, i ne može svatko to učiti. Ali u svakom slučaju imamo izdvojenu jedinstvenu situaciju u kojoj doista svi zajedno kao crkva velika možemo učiti. Možemo učiti što nam znače sakramenti. To je bolna škola, ali možemo učiti da putevi do Boga nisu samo ono što smo mi do sad naučili. Bog ima različite putove i mi se možemo probijati kroz njih. Mi možemo učiti kako je kroz povijest ili kako je i danas nekim grupama vjernika teško, jer nemaju svećenika, jer nemaju pristupa sakramentima, jer nemaju kome iznijeti svoju dušu, s kim podijeliti svoje muke, jer nemaju odakle dobiti hrabrost. Ali svejedno znamo da u svim mogućim ljudskim situacijama čovjek može se okrenuti prema Bogu, tražiti njegovu riječ i njegovu blizinu. I za divno čudo uvijek iznova otkrivamo kako Bog odgovara. Evo, to je ono što mi prvo pada na pamet kad ste me pitali o stanju zajednice crkve. Recite. Ante, kako ti vidiš zapravo crkvu nakon ovoga? Znači, koje su konkretne promjene koje, ili pitanja koja će se otvoriti i oko kojih ne možemo okrenuti glavu i reći, a vratimo se na staro. Evo, nešto se govorio baš upravo sada. Znači, na neki način, ovo je jedna prigoda. Sigurno neke stvari negativne izlaze vani i to primjećujemo, ali sigurno neke stvari dobre su pred nama. Koji su to veliki izazovi za crkvu nakon točno pandemije? Ja mislim da prva stvar koja će nam se pokazati kao vrlo živom, to je da smo svi zajedno u istom brodu, da dijelimo istu sudbinu i da se nećemo moći uljuljivati u san kao što smo do sad radili. Dobro, Amazonija, nema puno svećenika, ali to baš nije naš neki problem. Mi imamo misu na svakom koraku, u svakom gradu imaš 10, 15, 20, 100 misa dnevno, pa se možeš nekako snaći. Sad se pokazuje da ima veća prijetnja od, recimo, nedostatka svećenika. Ima zajednička ugroženost. Dakle, taj osjećaj da pripadamo zajedno. Drugo što se može dogoditi, da jedan dio ljudi dobije veći odmak od crkve. Jedan će zasigurno imati veću potrebu i možda produbiti svoj odnos s Bogom i više cijeniti ono što smo imali, a sad nemamo. Ali jedan dio ljudi se može udaljiti. Ja
čitam da će vjerojatno jedan, recimo tako, negativni učinak pogoditi mlade ljude koji sada ne stoje pod pritiskom da primjerice moraju na sakramente ili nedjelju na misu i kojima će trebati puno uvjerljivog rada da razumiju zašto odjedan put trebaju ići na misu, ako do sad nisu trebali. Što će se konkretno promijeniti? Mislim da će se promijeniti i odnos hijerarhije i vjernika. Mi opažamo da je on sada na neki način ima propusnih mjesta, ima mjesta na kojima se događaju nesporazumi, na kojima ni nema komunikacije, a to će vjerojatno zahtijevati više truda i od hijerarhijskog dijela crkve i od laičkog dijela crkve. Još jedna stvar koja će se mora promijeniti, ja mislim da je to teološko promišljanje. I to teološko promišljanje što nama kao vjernicima znače znakovi vremena. Što nam zapravo znači jedna tako globalna ugroza koja je bez neke izravne prijetnje crkvi odjednom zatvorila sva vrata. To će trebati promišljati jer možda kroz to možemo učiti kako ophoditi sa svojim unutarnjim potrebama i kako ophoditi s Bogom, kako osluškivati što nam On hoće reći. Ovo se veže malo i s onim što je Papa Franjo rekao svećenicima na poseban način u Italiji. Idite prema ljudima, idite u bolnice, idite prema njima. Na neki način crkva ne može biti zatvorena. Bio je onaj slučaj kad su zatvorili crkve u Rimu jedan dan. Nakon jednog dana došla je naredba od pape direktno da se otvore sve crkve. Crkva ne može biti zatvorena fizički. Jesmo li mi to poslušali? Jesmo li tomu povjerovali? Meni se čini da možda ponekad preko ovih online inventiva, nekada malo i čudnih, svi smo prešli na online, kao da smo riješili pitanje prisutnosti. Jesmo li to riješili? Jesmo li dovoljno prisutni? Zasigurno ne. Recimo, ja čujem puno ljudi koji taj trud da se susret zajednice premijesti na internet i online, zapravo je samo bila prva pomoć koja je donekle bila od koristi u prvo vrijeme kad smo mislili to će trajati kratko. Ali ona zapravo ne može nadomjestiti realni susret zajednice. Meni danas palo na pamet da je to otprilike kao, ne znam, kušati med preko stakla. Ja to doživljavam i na drugoj razini. Kad držim nastavu svojim studentima, zapravo govorim računalu, ne govorim njima, govorim tehnici i vidim koliko nedostaje taj živi kontakt, lice, fizička prisutnost. I to je ono što smo mi izgubili, a to je za sve sakramente u crkvi jako važno. I s te strane mislim da ova prisila da nema fizičkog kontakta ili da on postaje najveća prijetnja je nešto što možda pogađa vjerski život puno više nego sve druge živote. Mislim, puno je lakše kupiti u trgovini namirnice bez nekog kontakta nego li imati službu Božju bez kontakta fizičkog. Ja sad kad slavim sam misu osjetim koliko nedostaje pružiti ruku nekome ili imati nekakav bliski fizički kontakt. Što bi mi zapravo trebali zaključiti i sebi posvijestiti? Bavimo se cijelo vrijeme tim pitanjima, odnosno s tim spoznajama koliko nam je ovo prilika i koliko ćemo sada više cijeniti stvari koje smo prije imali, a do kojih sada ne možemo doći.
No koliko dugo ćemo ih cijeniti kada ova situacija prođe? Na koji način bi kao vjernici doista trebali sagledati ovu situaciju i ne propustiti naučiti lekciju? Ja nisam siguran da ćemo mi tako brzo i tako dobro naučiti lekcije, ali u svakom slučaju prigoda se sastoji u sljedećem, po mom sudu. Budući da su neki kanali zatvoreni za odnos s Bogom, možemo učiti otvarati druge kanale. Ako sam išao redovito na misu, a sad ne mogu, i osjećam da mi virtualna prisutnost nije dovoljna, ja mogu odvojiti pola sata za meditaciju, za proučavanje, kako se može kontemplirati tekst, kako je Bog prisutan u tekstu. Drugo što mogu, to je da mogu naći nekoga s kim mogu razgovarati o tome. Dakle, mogu otvoriti i produbljivati svoje prijateljske odnose unutar kojih će se događati susret s Bogom. Uzimajući iz teksta mjerodavnu sliku o dvojici koji idu u Emaus, pa im se Isus umiješa u njihov hod i u njihov razgovor. Ono što mogu, to je otkrivati gdje ja mogu svojim znanjem, umijećem, dobrotom donositi ono što mi je Bog dao, a to je da nekom olakšam život, da ga ublažim, da mu nesem radost, da mu otvorim vrata slobodi. Dakle, ono što nam je bilo možda u drugom planu, sad se pokazuje kao moguće da dođe u prvi plan. Mislim da je jako važno istraživati u svom životu što mogu, a da mi do sad nije padao na pamet. Ante, živimo sada trenutno uskrsnu osminu, sam je Uskrs, i čitamo čitanja Uskrslova kako se ukazuje crkvi svojoj. Učenici, žene su izgubljeni, ne razumiju, u strahu su, vrte neki stari film. I prvo čitanje uzimamo iz dijela apostolskih gdje se već dogodili duhovi. I čini nam se da taj Petar nije isti Petar. Ono strašno različito iskustvo, kao da su dva svijeta. Ima li sličnosti s ovom današnjom situacijom koju živimo mi? Pa ima sličnosti u toliko što nisu žako živimo jedan drugi svijet koji nije bio planiran. U tom drugom svijetu je na nama da otkrijemo kako živjeti i kako unijeti uskrsnu poruku, prisutnost uskrsloga. Drugo što otkrivamo da se mi lako naviknemo. Mislim, meni je jako teško govoriti ljudima kojima je Euharistija važna. To je možda lakše onima kojima je to ne toliko važno, pa onda eventualno nekoliko puta godišnje odu na pričest. Ali onima koje to je duboko važno, njima je jako bolno kazati da ovi trenuci kad ne mogu pristupiti su zapravo možda trenuci jake Božje prisutnosti. Oni više naliče korizmi, više naliče udaljenosti Boga, više naliče onom što iz duhovnosti znamo kao mračno vrijeme, vrijeme Božje odsutnosti, ali to je isto nama jako potrebno kao ljudsko iskustvo da možemo doprijeti do dubine koju nam Bog otvara. Mislim, polazimo odatle da nakon Isusova uskrsnuća nema ni prostora, ani vremena u kojem nije moguć odnos s Bogom. I to je možda prigoda da kušamo što su ljudi kušali, a što nama zvuči daleko. Recimo, kako su svoju vjeru živjeli ljudi zatvoreni u komunističkom zatvoru, bez prigode za misu, bez Svetoga pisma? Kako su otvarali svoje srce za odnos s Bogom ljudi koji nisu imali prigodu za Euharistiju? Ja sam ovih dana naišao na iskustva misionara u Indiji, primjerice, koji mjesecima nisu slavili misu zbog jednostavnog razloga. Nisu imali kruha i nisu imali vina. Pa su čekali da im dođe brod koji je putovao godinu dana iz Portugala da bi mogli slaviti misu. A oni su ipak to cijelo vrijeme
bili vjerni Bogu i pronalazili načina kako imati odnos njime. Evo, to su sličnosti koje se meni čine da ih možemo otkriti bilo u prvo vrijeme crkve, bilo kroz povijest koja je duga i stoji iza nas. A evo jedno moje posljednje pitanje, pa neću više, obećajem. Ante, što je sa našim društvom u kojem živimo? Ovo društvo, mogli smo reći, koje je horizontalno društvo, koje je eliminiralo Boga još od Ničeja. Čini mi se da ovo je isto jedna velika prigoda za društvo. U smislu da shvaća da ne može samo na sebi i na ljudskomu graditi svoju sreću. Čini mi se da u javnom prostoru sve više i više čujemo riječi nadamo se, vjerujemo. Je li to možda isto jedan veliki prigoda čovjeku da otkrije zapravo da bez Boga ne može? Ja nisam opazio da je pandemija neka dobra prigoda da se sekularno društvo okrene Bogu. Ja mislim da se te nade odnose na nade horizontalne, na nadu da će da ćemo iznaći, kako se kaže, da ćemo iznaći neki lijek, da ćemo pronaći rješenje, da će doći labavljenje ovih strogih odnosa, da će se dogoditi na političkoj razini nešto. Ali meni se čini da za ljude koji su svoj život organizirali bez Boga, ovo ne mora uopće značiti nekakav poticaj za otvaranje za Boga. Može se dogoditi pojedinačno, pojedinaca su uvijek mogući različiti odnosi, ali na jednoj globalnoj razini ja mislim da sekularni svijet može prilično jasno kazati. Ovaj virus nije nikakva metafizička ugroza i njega se ne rješava metafizički. To nije religiozni problem i ne rješava se religiozno. To je vrlo materijalni, koliko nama bio još uvijek nerazumljivi fenomen, ne znamo kako funkcionira do kraja virus i nemamo lijeka, ali to stoji u nekoj mogućnosti našeg znanja, naše tehnike i našeg umijeća. To što govorimo o nadi, nada može ostati također na horizontalnoj razini. Tako da se meni ne čini da je to neki preokret u odnosu prema Bogu. Puno snažniji preokret prema vjeri i vjerskom životu se dogodio kad smo imali početak rata. Dakle, ne znam, kad se vratimo desetljeća unazad, nego li u ovom trenutku sada. Možda nemam dobar pregled, ali mi se tako čini. Evo, s obzirom na to, još jedno samo pitanje za kraj, s obzirom na to da smo emisiju započeli s mislima i u mislima sa papom emeritusom Benediktom XVI. Moram evo i vas pitati kako danas gledate na njegove riječi o kojima smo čitali toliko puta još iz davnih 1960-ih kada je govorio o promjenama koje će snaći crkvu i evo njegovim riječima kada kaže služba svećeništva s punim radnim vremenom bit će neophodna baš kao i nekada. Da, to zasigurno je rečenica koja ima svu svoju potvrdu u svijetu u kojem živimo. S tim da ja ne bih papu u miru Benedikta XVI. Uzeo kao proroka čije riječi trebamo uzimati kao točno predviđanje vremena koje će se dogoditi pa da onda iz njegovih riječi odčitavamo što se nama događa. Mislim da njega treba uzeti onako kao što on jest. On je bio dobar teolog, on je poznavao situaciju i kretanja u crkvi puno bolje od drugih jer je bio u centru događanja i stoga je mogao opaziti kako će se događati promjene u svijetu koji je obilježen sekularnošću. Ali on nije predvidio koronavirus, on nije predvidio ovakvo naše stanje, ali ono je predviđao da će crkva biti manja, da će veliki dio ljudi otpadati i da će sekularni svijet učiniti tako da jedan veliki dio neće uopće znati što je to kršćanstvo. To je nama pred očima se događa, ali za to mu nije trebao, da tako kažem, neki
proročki duh koji predviđa vrijeme. Zato mu je trebao teološki, vjernički duh koji čita znakove vremena. I mislim da je u tom ono što je on dao vrlo korisno, da je poznavao tijek crkve, poznavao promjene i vidio kamo se kreće naše zapadno društvo. Evo, hvala vam najljepša na vašem vremenu i uključenju u našu emisiju. Hvala vama na pozivu. Vi ste stvarno izdvojena emisija i želim vam puno blagoslova. Hvala vam lijepa, svako vam dobro i Božji blagoslov. Hvala. Evo, teološki duh u promišljanju zapravo vremena kojega živimo. Naravno, nismo htjeli reći da je Papa u miru predviđao budućnost, ali svakako možda bismo se trebali malo više voditi njegovim načinom sagledavanja situacije oko sebe. Dobro, možda mi nekada u našim primjerima i riječima stvari pokušavamo pojednostaviti, a onda Frante Vučković kao vrstan teolog i filozof to spušta na zemlju, jer zapravo mi često imamo krivu percepciju proroštva. Znači, prorok nije onaj koji predviđa budućnost, nego prorok je onaj koji čita ono što je Ante ponovio više puta u svom govoru, a to je znakove vremena. Da. On čita Božjim očima ono što Bog nama govori sada. U tomu je proroštvo crkve. Znači, to nije neko predviđanje, to nije neka gatara, to nije nešto što će se dogoditi jer sam ja rekao da će biti tako, nego čitati Božjim očima ono što Bog nama govori. Mislim da u tomu i Benedikt XVI može nam biti primjer, a to je zapravo zadaća crkve. Crkva ima tu zadaću, proročku zadaću. To je zadaća zapravo svakog kršćanina. Svaki kršćan je pozvan da bude prorok. Kada ste pitali fra Antu što se tiče našeg društva, postoji li nekakva vidljiva naznaka da bi zapravo se neke pozitivnije promjene, onako kako ih mi gledamo, pozitivnije mogle dogoditi u našemu društvu, pa nije baš bio previše optimističan. A koliko vama to znači, s obzirom da ste postavili to pitanje, očito vam puno znači da bi se takva situacija mogla dogoditi i tome se nadate kad govorimo o vjeri i nadi, jel? Pa ono, idemo onako seljački, kao što se kaže, nije svako zlo za zlo. Jeli, pa pokušavam gledati, očito je to je moj način razmišljanja i očito pokušavam to gledati i za druge, a to nije moguće. Znači, ne mogu ja svoju vjeru prebaciti na nekoga drugoga. Znači, ja mogu situaciju svog života ili nečeg drugog života gledati vjernički, ali ne mogu to aplicirati. I dobro je Ante učinio to da je spustio naše očekivanja. U smislu da, to je ono pitanje, mogli smo ga postaviti pitanje, evo sad sam se sjetio, što nam Bog govori o ovim stvarima, jeli? Jer su ovo znakovi vremena u kojima Gospodin nam dopušta ove stvari da bi nas opametio nekako. Ali hoću reći, to je moguće razumjeti samo onomu koji ima vjeru. Ja zaista ne vjerujem da Bog iskorištava neku negativnu situaciju da bi nas ljude kaznio ili šta znam uputio, naučio lekcije i tako dalje. To zapravo poteže zapravo jednu sliku Boga koji nije Bog Isusa Krista. Ali da među nama postoji često pokušaj takvog čitanja, zasigurno postoji. Pa tako možda i moga da govorim da ovo vremena koje se nam se događaju baš nisu sve mu loša i da zapravo postoji prigoda za čovjeka. Naravno, dok čovjek ne otvori se Bogu, on uvijek može to čitati skroz drugačije i da pače, kao što kaže Ante, neka od ovih situacija će udaljiti još više ljude od Boga. Jer će pravo vidjeti zapravo da bez Boga, odnosno bez crkve, mogu. I zaista to je evo jedna poteškoća. Čitao sam na nekim američkim portalima baš ovih dana da zapravo do sad smo imali zapovjed crkvenu i Božju koji je Bog rekao da činite ovo meni na spomen i znači idite na svetu misu, ići na svetu misu, to je Božja zapovjed. Jeli? Međutim, sad poznajemo i novu situaciju gdje su biskupi rekli da se ne mora ići na svetu misu. Jeli? I sad bit će teško vjerniku vratiti se sutra u običajni, to je ona dinamika koju je od Ante govorio, u običajni život, znajući da to više ne mora biti samo Božje, kad biskupi mogu reći drugačije. Jeli? Do toga, na neki način, tu će biti potreba da teologija to malo bolje pojasni kako bi na neki način pomogla crkvi cijeloj da živi onaj dar od kojega sve kreće. Na kraju krajeva, zašto toliko polemike, zašto toliko priče? Pa, Euharistija je izvor našeg bića. Na neki način, sakrament svih sakramenata je crkva. Sakrament svih sakramenta je Euharistija. Iz nje izvire sve. Zbog toga, zaista crkva trenutno je
udaranje na najsvetije, na najvažnije ono što ima. Evo, što se tiče utjecaja u društvu i vjere da se situacija može popraviti i to svatko od nas sa svojim doprinosom, posvjedočit će nam i naš sljedeći telefonski gost, da to tako kažem. Lijepi pozdrav želim Hrvoju Vargiću, direktoru za suradnju u Svjetskom savezu mladih. Hvala Isusi Marija, čujemo se. Čujemo se, lijepi pozdrav vama i svim gledateljima i slušateljima. Evo, kako jedan mladi otac, intelektualac, katolik laik koji nastoji se svakako doprinijeti i angažirati što više može, doživljava sadašnju situaciju i svoju ulogu u ovom društvu? Pa evo, za ova kad ste rekli intelektualac, to mlada osoba, utoliko mislim da je meni zapravo osobno nekako i lakše podnositi ovu krizu ili biti u njoj, s obzirom da evo, ti neki intelektualni poslovi se mogu raditi od doma, nisu toliko ugroženi. Ne znam, ja sam otac malog djeteta, pa žena mi je na porodiljnom, tako da se ni njima nije nešto posebno promijenio život. Doma su tu sa mnom, tako da je samo jedna zahvalna situacija u odnosu na, ja mislim, velik broj drugih ljudi koji se sa puno težim situacijama susreću. Evo, to je, mislim, i Frante nekako nagovijestio u svom ovom govoru isto da je nekim ljudima puno teže. Ja možda nisam tako reprezentativan primjer, s obzirom da koristimo ove zapravo blagodati krize koje su mnogi već prepoznali, da postoje neke blagodati. Znači, ova kriza je vama svakako prigoda da kao mlada obitelj sada uživate jedni u drugima. Pa u svakom slučaju, kao obitelj, evo, imamo vremena jedni za druge. Evo, ja sam, što se tiče mog posla, inače imao dosta putovanja, nekih sastanaka i tako, koji sada nemam. Tako da evo, imam puno više vremena za biti sa obitelji, da se posvetimo i zajedničkoj molitvi, razgovoru, provođenju vremena zajedno. A evo, i moj posao je takav da trenutno mogu ga raditi doma za kompjuterom i tako u digitalnom nekom okruženju. Tako da je sve zapravo solidno. Možemo li prokomentirati, kao što sam već na neki način postavila pitanje, znači vaše promišljanje svoje uloge u društvu prije ove krize i sada? S obzirom na to da ste vjernik, da ste angažirani na više strana. Pa da, pa mislim da se na neki način fundamentalno, temeljno ostala ista, ali načini se mijenjaju i zapravo se traže novi. Tu se, što su svi prepoznali, nekako na digitalni, smo se svi nekako više prebacili na internet i nekakve, evo je neke edukacije koje smo mi nudili kao u ovoj odrizi gdje ja radim, su sada online, digitalno i tako. Tako da to sve nekako smo iskoristili. Međutim, mislim da još uvijek se prilagođavamo ovoj krizi u smislu snašli smo se kratkoročno, prebacili smo se na internet i tako, ali zapravo još ne znamo što znači iznova promisliti našu ulogu ako ovo potraje, a nekakvi su znakovi da bi moglo potrajati. Dakle, više mjeseci ili godinu, ko zna kakav će uopće biti život i tamo sljedeće godine i tako, hoće li biti sličan onom prijašnjem. Mislim da tu još uvijek svi zapravo se pitamo što to znači za naše uloge kao, ne znam, vjernika laika ili za naše poslove i tako dalje. I to je jedno veliko otvoreno pitanje i meni samom. Zaista ne znam koji će biti ti načini našeg djelovanja. Međutim, ono što mi daje nekako snagu i što sam već vidio je zapravo da u izvanrednim situacijama Bog također djeluje na svoje izvanredne načine, recimo to tako. Evo, meni je to zapravo najviše vidljivo u sakramentu ispovjedi kojeg sada nemam. Meni je, inače, sakramenti su mi bili jako bitni i redovito sam se ispovjedao i nekako sam uvijek sam pomislio kako ću ono da nemam ispovjedi. I sada je Papa Franjo, ovo što je odobrio ovaj način oprosta zapravo sa savršenim kajanjem i sa odlukom da će se ispovjediti čim bude moguće i da se izmoli neka molitva. Evo, to sam prakticirao i vidio sam zapravo da ima tu snagu stvarnog oprosta grijeha.
Evo, to mi je stvarno olakšavajuće nekako i daje mi snažnu vjeru i pouzdanje kako je Bog evo, prisutan i na taj jedan izvanredan način za koji uopće nismo znali, da ne, ono, većina nas nije znala da to postoji, znali smo za ispovjed, ali nismo za ovako nešto. I evo sad tako uđe u naš život na tako jedan briljantan način i evo možemo se malo da ne ispovjediti iz svoje sobe i evo biti blagoslovni time da nismo u smrtnom grijehu. I sad primjenjujući to na sve druge situacije, evo to mi daje poznanje da Bog zapravo će kroz te svoje izvanredne načine u ovakvim situacijama djelovati na nas sve i dati nam zapravo novo neko poslanje na potpuno nov način. Koje zapravo, ja iskreno ne znam koje, ali vjerujem da on zna i da će nam ga dati kad nam bude vrijeme. Hrvoje, modern čovjek čini mi se da je upao malo u krizu trenutno. Još uvijek se ne snalazi jer ono što smo imali do prije 3 tjedna više nemamo. Ovo društvo koje je bilo dosta narcisističko okrenuto prema svojim potrebama, gdje moji osjećaji, moje potrebe, moje želje su na prvom mjestu, mi danas čujemo jedan drugačiji refren. Mislimo na druge, pazimo na druge, uskraćena nam je određena sloboda. Sad ne govorim samo sakramentalno i vjerski, nego općenito kao ljudi. Hoće li to modernog čovjeka nešto i naučiti? Pa ja bi ovako, skeptičan sam iz jednog razloga. To sam zapravo, kad je bilo ovo sad svjetsko prvenstvo prošlo ljeto i mislim da svima nama koji smo bili u Hrvatskoj je bilo snažno iskustvo što se to događalo. I ja isto evo kako sam to proživljavao, stvarno sam vidio da je to bilo nešto više od nekog sportskog uspjeha, to jedno zajedništvo, taj neki duh koji je vladao. I baš sam s jednim svojim kolegom, nešto smo putovali, tamo mislim prije možda finale, tako nešto sam pričao s njim, što misliš ti, hoće ovo ostati poslije? I onako ja sam baš nekako nadao se da hoće, a on je rekao nekako, pa nisam baš siguran, ali kao vidjet ćemo, i evo nekako čini mi se da nije ostalo, evo ako mogu to ovako nekako negativno reći, da je ipak nakon već vrlo brzo da je to otišlo. I bojim se da nekako mi ljudi smo takvi, ima ona neka poslovica ili već ne znam je li to neka priča, ono, čovjeku bude dobro pa postane nekako slab, pa onda upadne u krizu, zbog toga što je slab bude mu loše, a onda ga to potakne da bude pojača kroz tu krizu, pa onda mu dođe opet dobra vremena, pa u tim dobrim vremenima opet oslabi, nekako omlitavi i tako. I nekako mi se čini da bi se to nama moglo dogoditi. To je svakako će biti pozitivni utjecaj i ovi neki pouke i zajedništva i pravih vrijednosti, ali nekako u dugom roku ja mislim da je čovjek uvijek čovjek i da ga ne mogu vanjske okolnosti toliko naučiti pameti koliko on mora doći do tog unutarnjeg obraćenja koje onda jedino može biti trajno. Naravno, mislim da za mnoge ljude ili za veliki broj ljudi će ove okolnosti krize biti poticaj na to unutarnje obraćenje, kod njih ja mislim da će biti trajna neka ono pozitivan rezultat. Ali na nekoj širokoj društvenoj razini kao čovječanstvo ili kao Hrvati, nekako sam tu malo više realističan, ja bih rekao. Nemaš nade u Hrvate. A reci mi, da razumijem jako, koja je ovo prigoda za crkvu? Koja je prigoda, a koji je problem? Evo, neke stvari smo već od Frante čuli. Sigurno nakon ovog iskustva mnoge stvari više neće biti iste i bit će jako teško se vraćati na stari način nakon ovakvog iskustva. Što možemo naučiti kao crkva, a na čemu ćemo trebati malo više poraditi? Da, ja mislim da je za nas kao kršćane ovo najveći izazov, ja mislim, nego drugim religijama i svim drugim ne znam, udruženjima, ideologijama i to. Upravo zato što smo mi utjelovljena religija i mi vjerujemo u tog utjelovljenog Krista i toliko nam je utjelovljenje i sam taj koncept tijela bitan i Krista koji je u tijelu uskrsno i sad evo ne možemo se tjelesno sjediniti s njim jedni s drugima, ne možemo biti u susretu pravom tjelesnom. Sad imamo mi te, ne znam, neko kaže sad, ne znam, papa iz Vatikana, možeš ga gledati u svom domu i možeš gledati misu u svom domu i sve drugo. Je to je sve super, možeš gledati Antu Vučkovića svaki dan sa Blankom, je to je sve super, ali to nije tijelo utjelovljenje. I zato mislim da je ovo će nas kao crkvu duboko prodrmati. I mislim ovo što je Frank isto rekao, mislim da je pozitivno to što ćemo naći nove načine susreta sa Gospodinom, koji će nas čekati, ja mislim, u tim nekim drugim načinima. Bit će tamo prisutan
kao što je i ove učenike susreo na putu Emaus, tako će i nas susreti u nečem drugom i što će nas zapravo približiti njemu u nekim drugim kanalima. No međutim, bit će, ja mislim, i veliki izazov utoliko što kako ćemo sad ponovo ovo što je, ne znam, to je sad malo istupno na Frantu, ali kako ćemo opet vjerovati da nam Isus treba ići uživo. Ne znam, sad jedan kolega koji onako nije vjernik, ali negdje na pola puta je rekao, pa sad kad sam saznao da je ova duhovna priča za svi to može, pa dobro, zašto bi onda išao na ovu običnu ili tako nešto, zašto bi morao ići na misu. I to će biti veliki izazov, ja mislim, ponovo promisliti te neke temeljne istine naše vjere, pogotovo ove vezane za utjelovljenje. Evo, je li to onda prilika da crkva više surađuje s laicima s obzirom na to da je dosta rasprava prije bilo vezano za taj dio. Zatim, dosta svećenika nije se baš najbolje snašlo u ovim novim medijima. Sada nekako se i tu put raščišćava. Mnogi su uskočili dobro u ovu novu situaciju. Je li to, kažem, bolja prilika za jednu bolju suradnju nego što je bila do sada? I je li ona ključ nekakav kroz sve ove probleme za koje ste sada i vi utvrdili da čekaju crkvu nakon ove situacije? Pa jednostavan i kratak odgovor po mom mišljenju je da, ali ja bih rekao ta prilika i taj poziv već dugo traje. I nekako meni je već to lanjski snijeg opet pričati o tome u suradnji klerika i laika ili hijerarhijske crkve i ove naše laičke. Svakako je to poziv, evo ove radikalnije okolnosti, radikalnija kriza, sigurno da naglašavaju taj poziv, a mislim da on postoji već duba. Mislim, to je isto ono, mi laici koji to duboko osjećamo, nismo mi neki crkva drugi razred, a svećenici su prvi razred, pa smo mi asistenti, a oni su prva liga i tako nekako. Mi smo jednako crkva i jednako kako trebamo surađivati, svi smo dio jednog tijela Kristovog, različiti su ti naši dari i karizma, ali isti je duh. Tako da suradnja je ne samo logična, to je jednostavno, mi smo svi na nekakvoj istoj razini, smo i u istom tijelu, u tijelu i moramo raditi zajedno. I to ne mislim sad moramo raditi zajedno da, ne znam, biskup mene ili svećenik me pozove pa mi pomozi. Pa ne, nego jedne druge pozivamo, jedne surađujemo, evo, Don Mihov ili laici, ne znam, Marin snimaju video, tu ste u emisiji, mi laici i oni svećenici. Dakle, tu smo nekako, svi smo ista ekipa i trebamo, naravno, puno više surađivati, a vjerujem da je to onda i poziv za hijerarhijsku crkvu da se otvori toj suradnji još više. Evo, što nam kaže naš suvoditelj i gost također na ovom pitanju? Ja mislim da je zaista jako puno izazova pred nama. Neko bi se mogao pretrašiti koliko, ali čini mi se da je to jedna stvar na kojim se radi već duže vremena. Ako govorimo o laicima, sigurno Vatikanski koncil drugi je rekao jako jasne stvari, a čini mi se da zaista u našoj Hrvatskoj crkvi još smo daleko od te realizacije. Pa evo, rekao bih, zašto ne bi i ovo bila prigoda da malo više na tomu poradimo i želio bih biti pozitivan. Želio bih gledati na uskrsni način da iako neke stvari još uvijek ne razumijem, ne vidim, ne osjećam ili vidim baš problematičnu, simptomatično lošu stvar trenutno, zašto ne vjerovati i ne pokušati graditi jednu drugačiju budućnost zato što znam da Gospodin me voli i da Gospodin se nama daje. Njega smo gladni, njega smo žedni. Imaš li kakvu polutku nade, neku viziju, neko proroštvo za kojim težimo? Pa sad možda je malo negativno ispalo da sam pesimističan. Zapravo nisam, nego ispunjen sam nadom. I onda ako pitanje meni glasi vidim li što je budućnost, ja ne vidim. Ali vjerujem u nju. Dakle, sad možda sam i na prethodna pitanja malo previše, ono, više s pitanjima odgovarao nego sa nekim konkretnim odgovorima, upravo zato što ja nemam što rješenje, niti znam što je rješenje i trenutno se osjećam više u onoj situaciji kad ti spava na krvi broda, a mi se tu nešto gubimo i pitamo zašto spavaš. Ali evo, mi smo u sreći, imamo sreću da smo došli nakon apostola pa smo pročitali
tu zgodu njihovu i znali smo da Isus zapravo brine i da ne spava, to jest on spava, ali on i dalje brine. I ja mislim da kao kršćani možemo biti, ne trebamo biti u tom nadu da gospodin brine i da je on gospodar i oluja i broda i krvi i spavanja i budnosti i riba i svega drugoga. I zapravo on nas pazi, iako ne vidimo što će biti i kako će se crkva postaviti, što će biti naša uloga sutra i sve to drugo što ste me do sad pitali, iako to ne vidimo, imamo sav razlog vjerovati da uskrsli brine za to i da će sve biti dobro na kraju. Puno se raspravlja na društvenim mrežama o nekim stvarima koje su jako aktualne, goruće. Na različite načine se raspravlja, neke na jedan lijepi način, neke na baš i malo manje lijepi način. Htio bih pitati tebe, ti kao mladi katolik, što tražiš od svojih pastira? Evo, od nas svećenika, ja kao klerik pitam, što svećenici, što biskupi bi mogli učiniti još više za Božji puk? Ovako, možda ne previše intelektualno, koliko konkretno. Da. Pa ja mislim, ti kao pastoralac, svakako ovo što Papa Franjo govori, idite vjernicima i bolestima i svima drugima, i nama recimo koji sad nismo zaraženi od COVID-a ili nismo starci usamljeni, ali naći novi način kako nam doći, zapravo navještiti nam Krista. Naravno, to ste kroz ove digitalne načine napravili, ali ne samo to, nije dovoljno digitalno. Evo, baš sam bio primjer ovog jednog župnika, ne znam se gdje to Kustošija, tako negdje, pa je na autu se vozio na Uskrs sa onim razglasom, pa je tamo, ne znam, blagoslovio hranu. Sad ne govorim da svi to svećenici trebaju raditi, ali evo, recimo, taki neki kreativni način kako zapravo doći do vjernika, pa i pod ovim pravilima distance. A od biskupa možda jasniju komunikaciju. Mislim da je sad u zadnje vrijeme na društvenim mrežama dosta ovako neko zbunjenosti oko ovih mjera, pa treba li ih sad olabaviti, pa treba li ovo ili ono, pa ljudi spekuliraju, pa malo od teorije zavjere. Mislim da je jasnija komunikacija, nekako transparentna, dijeljenje vlastitih briga čak, pa da vidimo što se to dešava, događa u životima i biskupa i u njihovom tom donošenju odluka. Evo, mislim da bi to zapravo pomoglo, da bi razjasnilo puno stvari i da bi nekako neke zakulisne spekulacije i tako isto malo utisalo, i to bi svakako bilo dobro za sve nas. Evo, Hrvoje, hvala ti lijepo na ovom javljanju i na ovom razgovoru. Drago mi je da smo ovako otvoreno porazgovarali i o svemu raspravili. Hvala još jednom na uključenju i ovim putem gostovanju. Hvala vam na pozivu. Hvala vam, svako dobro i lijepi pozdrav. Evo, kad smo sada u toj raspravi koliko je tko pozitivan, s koliko vjere gleda u određene promjene, moram reći da me danas kolegica podsjetila na jednu biblijsku, a to je u nadi protiv svake nade povjerova. Vi možete malo više o tome. Pa ne znam, meni se sviđa ova dva interventa koje smo imali. Frante Vučković, s jedne strane, znači jedan fratar, teolog i filozof, s druge strane jedan mladi intelektualac, Hrvoje Vargić. Jedan i drugi su bili jako realistični. U nekom trenucima mogli bi osjetiti neku dozu čak mogućeg pesimizma na nekim stvarima, iako to je kategorija čisto ljudska, ne teološka, zbog toga ne prihvaćam je. Kao što ne prihvaćam ni ono pozitivan, negativan, jer to je moj sud. To je ono što se meni čini. Zaista, je li neka stvar dobra za mene ili nije, to ću vidjeti samo kroz Božju prizmu i gledanje. Ali čini mi se zaista da osjećam jednu jaku vjeru i pouzdanje. I zbog toga nema prostora za očaj, beznađe, paniku, strah. Jer kada vjeruješ onomu koji te vodi, kada vjeruješ onomu koji te voli, onda i kad ga ne vidiš, i kad ga ne čutiš, i kad ga ne osjetiš, znaš da je tu. Zbog toga hoću reći, makoliko nam bilo trenutno teško, jer ne možemo se taknuti, ne možemo se zagrliti, ne možemo se poljubiti, ne možemo se rukovati, jedva čekam kad ću to moći, trenutno ne mogu, ali ne sumnjam u nakanu, ne sumnjam u drugoga, nego jednostavno iščekujem trenutak kad ću to moći doživjeti do kraja.
Tako da hoću reći, možda će ovo samo zapravo stvoriti još veću glad, žeđ, spoznaju koliko smo bogati, koliko smo blagoslovljeni i koliko mi to nasušno treba. Možda ću pobijediti onu moju naviku i običaj koji me možda u nekim stvarima uspavao i možda ćemo potaknuti da budem, evo, ja kao klerik, bolji klerik, bliži ljudima, više na raspolaganju za njih, a manje za programe i za planove i za obveze. Jer prije smo živjeli da nismo imali vremena, sad imamo vremena, pa vidimo kako nam to zapravo imati vremena često postavlja i problem. Dobro, znači što se tiče Frantinih riječi, da, a evo rekao je i Hrvoje da ima nekih mladih koji zapravo koji i jesu na putu obraćenja, možda su sad negdje se usklimali ili su malo nesigurniji nego što su bili s obzirom na sve ovo što su čuli u ovom vremenu bez čega se može, s određenom potvrdom da se bez toga može i da tako možemo nastaviti kao vjernici. Moramo biti uvjereni da Bog vodi našu povijest. Zbog toga i COVID, i rat, i nevolja, i kriza ovakva ili nakva, ili blagostanje koje živimo, Bog vodi. Zbog toga Bog nikada neće napustiti svoj narod, Bog neće nikada napustiti svoju crkvu, nego će uvijek napraviti ono što je potrebno. Naravno, ostaje moja sloboda, preko koje Gospodin neće proći, jer on je delikatan, on pristupa meni i privlači me, ne prisiljava. Mladi, rekli smo da u Hrvatskoj smo jako sretni, da zapravo sve više mladih sudjeluje u životu crkve, sve ih se više okuplja u molitvenim zajednicama, sve ih je više na svetim misama. Vidimo način na koji nam je sada i naš drugi gost Hrvoje rekao da su to ljudi koji su spremni za suradnju. Zapravo, znači, možemo zaključiti da ukoliko ostanemo dovoljno čvrsti, da zapravo ništa loše nam se neće dogoditi da mi, u danima da nakon mi, krize. Da mi previše gledamo u terminima kvantitativnim, ekonomskim, statističkim i tako dalje. Mislim da prečesto kažemo ono, imali smo misu puna crkva. Susret mladih, jako puno mladih. Znači, previše smo upucali na te događaje, na tu vanštinu, na taj broj, na tu statistiku, na tu sliku, na taj PR. Možda zaista bez zanemarivanja tog formalnog ili vanjskog moramo malo više poraditi na našoj duhovnosti, moramo više poraditi na našem osobnom odnosu s Gospodinom, moramo malo više poraditi na razlozima naše vjere, jer jednostavno ja ne mogu se hraniti jučerašnjom hranom. Ona sve je gora i gora, ima drugačiji okus i mene više ne privlači. Želim nešto novo i drugačije. Po toga hoću reći, ovo zaista, mislim da će biti novih pitanja, novih izazova. I mislim da, evo, mi pogotovo osobe koje smo dobili neko poslanje ili idemo prema drugima, trebamo ćemo zaista se dobro potruditi da približimo još jedan put poruku Evanđelja, poruku spasenja svakom čovjeku u kojoj god situaciji on bio. Evo, dragi gledatelji, vrijeme je da vas uključimo u našu emisiju i to možete učiniti pozivom na broj 017888595 s nekim od vaših pitanja ili možda razmišljanja na ovu temu ili čak nekim vašim životnim svjedočanstvom. Dakle, 017888595. A mi ćemo sada u našem programu pozdraviti i našeg posljednjeg gosta za večeras ovim telefonskim putem, a to je monsignor Mile Bogović. Hvaljen Isus i Marija. Lijepi pozdrav. Uvijek. Evo, moramo napomenuti, Crkva hrvatskih mučenika najveća je crkva na Udbini i Hrvatsko je nacionalno svetište. Vi ste zapravo idejni začetnik ovog projekta i moramo sada reći razlog zašto smo vas i uključili, a to je da, evo, Udbina ovih dana ima jednu specifičnu situaciju, a to je cijelo mjesto je, dakle, u karanteni, no situacija je sve bolja i bolja, već dva dana nema novo oboljelih. I s te strane možemo reći da ponovno zapravo vidimo jednu nadu, jednu vjeru u pozitivan ishod. Možemo li ovu simboliku tadašnje vaše želje
crkve hrvatskih mučenika, tog mjesta koje je baš u Udbini, povezati s ovom današnjom situacijom? Pa svakako da svagdje gdje je patnja, gdje je nevolja, tu se sve može povezati i sa svakim križem, pogotovo sa križem Isusa Krista, a i sa svom patnjom koja se dogodila našemu narodu i na Udbini i na drugim mjestima. Ja sam se time na neki način cijeli život bavio, pa dakako da te poveznice ja vidim, a sada koliko uspijem to protumačiti drugima, to svakako nije moje. Kako promišljate evo današnju situaciju i dakle ovu krizu i naše vjernike koji su zahvaćeni na ovaj način? Pa svakako ja sam sada ovdje u miru. Mm-hmm. Rekli bismo da smo mi svi ovdje u Lici u svojevrsnoj samoizolaciji, jer na 1 kilometar ima samo 14 ljudi. To je već jedna patnja, jer je jedno promišljanje sudbine i ovog kraja i našega naroda, a tu je i Udbina. Pa na neki način kada se ovo događalo, mislio sam da jednostavno taj naš stožer i ne vide ovdje da mi postojimo, a sada odjednom je buknulo to, postali smo interesantni. Kada je došao koronavirus nama u posjet, i onda smo i mi postali interesantni. Ali to je ta muka ovoga kraja, ovoga naroda, koji je jasno više puta i bez raznih virusa jer je jako utučen, osamljen i napušten i zapušten. Evo, jedna vaša poruka nade za sve vjernike u tom kraju, ali i sve nas. Pa svakako ja bih htio poručiti narodu da smo s njime, da nismo otišli od njega. Danas kada sretnem nekoga ovako, nekako malo me je stid, kao da ljudi osjete da smo im postali daleki. Da jednostavno smo ih prepustili nekome drugome, da on sve koordinira i ordinira, a svi ćemo mi biti jedna vojska slušatelja. Evo, to je moj taj dojam koje me muči. Jesmo li mi doista smjeli u tom okviru, u tom omjeru prepustiti, jeli, pa čak da neki stvara mogućnosti za moje djelovanje, za djelovanje crkve. Ja ne znam kako drugi misle, slušao sam vaše sugovornike, ali nisam čuo neki jasan odgovor. Ja mislim da u ovo vrijeme mi trebamo doista preuzeti inicijativu i nikome ne prepustiti da odrađuje naše zadatke, jer on zato nije kompetentan. Da mi znademo riješiti one naše kršćanske crkvene zadatke, a onda tu treba se i dogovarati i razgovarati i dopisivati i tako dalje i tako dalje. A nekako kao da je to sad sve utihnulo, sada mi smo dignuli ruke, neki drugi drži volan u ruci. Se ne čini najbolji način. Oče biskupe, da budemo konkretniji, Don Mihovil ovdje, znači na neki način ovo je poticaj zapravo biskupima da preuzmu još jedanput odgovornost i da na neki način ne prepuste državi da odlučuje o vjerskim stvarima. Jel razumijem dobro ovo što govorite vi? Pa mislim u tom smislu. Jasno, kada je
uzburkano more, jer treba svaki znati što treba raditi, jer ne otići na dopust. Ne, ja ne kažem da su drugi otišli, jer, nego da bi bilo potrebnije već sada u ovo vrijeme vidjeti kako reagirati, ne čekati da nam stožer kaže, nego da mi po svojim unutarnjim zakonima i crkvenim zakonima i Božjim zakonima znademo reći danas ovome narodu onu riječ koju Bog bi preko nas htio poručiti. Dakle, to bi trebalo. A dakako onda i pripremiti se kada ovo sve završi. Jer ja se bojim i jako me je strah da će nakon ovoga ostati sakatih i kljastih, ne možda toliko u tjelesnom, fizičkom smislu, nego u mentalnom smislu. Ali to se može nazrijeti već sada ako se dobro prati što se događa. To znači uključiti se svom dušom, svom snagom, svom voljom u ove prilike koje su sada i nastojati, što bi rekao, je li kršćani svaki, u uskrsnom duhu pročitati ovo vrijeme i protumačiti ga drugima. Evo, hvala vam najljepša na vašem vremenu, na uključenju u našu emisiju i na ovom razgovoru. Hvala i vama isto. I lijep pozdrav i svima čestitam Uskrs, još i ovaj uskrsni dan, pogotovo našoj braći pravoslavcima kojima on dolazi. Hvala, pridružujemo se ovim čestitkama. Svako vam dobro, hvaljen Isus i Marija. Hvala lijepa. Evo, prije nego što... Oduševio me ovaj stari biskup u miru, koji rekao dvije jako lijepe stvari, a to je da crkva treba poručiti da je prisutna i ljudi očekuju prisutnost, blizinu, a to je ono što je malo prije i Hrvoje rekao, mi smo kao vjera utjelovljenja na neki način zaista najviše oštećeni u ovom trenutku, a s druge strane jedna jako dobra provokacija biskupa Bogovića da možda bi trebali promisliti da crkva preuzme još jedan put odgovornost i da ne prepusti neke odluke stožeru i civilnim vlastima, pogotovo što se tiče sakramentalnog života. A mislim da je baš to poruka koju biskup Bogović je uputio. Evo imamo našeg prvog gledatelja. Hvaljen Isus i Marija, čujemo se. Hvaljen Isus i Marija. Zove mi Zagreba, Milena pri telefonu. Evo ovako, ja sam slušala, pažljivo sam slušala što se večeras izgovorilo u emisiji. Osobno smatram i vjerujem i želim vjerovati da će kad sve ovo prođe, crkve biti pune i da će ljudi jednostavno, vjerujem da će biti još više svjesnost jedna među ljudima, da je duhovni svijet nešto puno veće od materijalnog. Osobno smatram da možda malo, čak sam se znala nekad i javiti u emisiju, mislim da se naše poštovano i cijenjeno svećenstvo, koje ja stvarno poštivam i slušam njihove upute, malo možda u jednom trenu odvoji od puka, vjerojatno zbog svojih obaveza i ne znam čega. Mislim da će biti nakon ove krize potrebno da se posvete prvenstveno puku. I ja vidim u svom okruženju u kojem živim da ljudima to naprosto potrebno. Potrebno je pokucati na vrata i sresti svojeg velečasnog. Ja rješavam tu krizu na način, mi smo država koja ima na svakom raskršću križ, kapelicu, svugdje stanem, pomolim se. Možda se na neki način ovako nešto i moralo dogoditi da shvatimo da zapravo imamo more svetinja oko sebe koje smo puno puta prošli i ne primijetili. Mislim da to nije nebitno, mislim da to je bitno i da će se to u buduće naprosto događati. Više cijeniti. Jer će ljudi ipak shvatiti da iznad nas postoji nešto što određuje tijek
tijek ove naše zemlje na kojoj živimo, koja je, čini mi se, bolesna i naprosto se liječi. Evo, oprostite ako Hvala sam vam. Malo produljala. Hvala vam. Hvala vam na vašem javljanju. Evo, više vremena za puk. Dobro, to je jedna dobra opomena i poticaj. Svakako, slažem se. I same Kristove napomene crkvi, evo ja vas šaljem. Evo ja vas šaljem. Idite, idite. Neka budete spremni. Neka budete naoružani, hrabri, ohrabri. Idite, idite. Jeli. I ono što je povjereno crkvi zapravo je da veže, da hrani, da navješta. Zbog toga hoću reći da, može biti da u nekim trenucima smo se malo uljenili ili zaokupili drugim stvarima. Ja samo mislim na svoje kolege župnike koji su često u velikim poteškoćama zbog mnoge administracije, zbog mnogih stvari koje nemaju veze sa pastoralnom službom direktnom, jeli? Ali njihovog su odgovornosti. Jeli? Tako da reći, možda je zaista ovo trenutak za pročišćenje, za shvatiti zapravo ono što je bitno. A da ove nebitnije stvari povjerimo nekomu drugom ili riješimo na drugačiji način. Izvrsno vrijeme. Evo imamo sljedeći poziv. Halo, čujemo se. Čujemo se. Lijepi pozdrav. Da, hvala Isus. Navijek. Ja sam Ružica iz Zagreba. Pa evo, ja sam htjela samo podijeliti u vezi ove teme svoje viđenje. Naime, ja mislim da je ovo vrijeme, evo, Franten mi je lijepo to nekako pobudio u meni, kad je rekao da se otvara novi kanal. Pa zapravo to nije po meni novi kanal, to je stari kanal, to je kanal Duha Svetoga. I ja mislim da je ovo vrijeme kada nam Duh Sveti progovara, kad jednostavno u našim ljudi se povlače u sebe, u svoje kućne crkve i kad nam Duh Sveti jače progovara. A mislim da se ne moraju naši pastiri bojati povratka ljudi u crkve, jer crkve su i Euharistija je ono lomljenje kruha sa Kristom. I kad je svećenik na oltaru, onda lomi taj kruh u ime Krista kojega ne vidimo ako je prisutan u crkvi i tada preko svećenika nam je vidljiv. I zato ja mislim da se ne moraju oni bojati. A njihova uloga mislim da je da u ovom trenucima budu pokorni ono kak je Papa rekao, da nema Euharistije, da moramo biti strpljivi i poslušni. A kad dođe vrijeme da možemo ići u crkve, da okupljaju to svoje stado, da otvaraju nove crkve, da smanjuju župe, da povećavaju župni rad, rad sa pogotovo sa mladima, evo što je Stramihov lijepo radio prije dok nije otišao u. Mislim da je to ono otvaranje i što više rad sa mladima, sa ljudima u župama i taj župski rad i da tu je ono mjesto naših župnika, da idu van kućama, ljudima i da ljudi mogu dolaziti k njima. Evo. Hvala vam najljepša. Na lijepim riječima i na vašem javljanju u ovu emisiju. Evo, imamo još jedan poziv, možemo odmah primiti. Hvala Isus i Marija, čujemo vas. Halo, čujemo vas. Hvala Isus i Marija. Navijeke, izvolite. Sretan vam Uskrs, ja sam Hvala, Josip također. Lauš, tu sa Jaruna, Svetog Duha Zupa. Najbolju propovijed koji sam čuo u 64 godine je prije jedno dvije godine Dom Mihovil kad je govorio o mržnji i ravnodušnosti. Ne smijemo biti ravnodušni. Gledajte, mi imamo Međugorje, mi imamo hagioterapiju. Neću vam puno predstavljati pitanje, evo Dom Mihovil nek mi govori uključiti hagioterapiju od Tomislava Ivančića, ja sam godinama išao u teologiju katoličku Hrvata. Hvala i s Bogom. Hvala vam lijepa. Lijepi pozdrav s Bogom. Evo, možemo kratko prokomentirati. A dobro, mislim, hagioterapija je jedno iskustvo koje je proizašlo iz jednog života, iz jedne karizme i ona je crkvena. Sve ono što crkva nije odbacila, odnosno sve ono što crkva je prihvatila u svoje njedro, to je crkveno. A karizma se širi u smislu dara. Znači dar koji se dijeli. Što se više dijeli, on se više širi. Tako da i ta karizma i sve ostale karizme su veliki dar za našu crkvu. I koliko god više koristimo, koliko više ih dijelimo, koliko više ih darujemo, zapravo ona se širi po djelovanju Duha Svetoga. Evo, gledatelji, na neki način
možda žele i svoje perspektive i svog osjećaja i ohrabriti i potaknuti. Crkva nije prestala služiti Euharistiju. Znači, Euharistija se služi svaki dan u svim crkvama, svaki svećenik. Jeli, svećenici se ne boje trenutka povratka u crkve, nego iščekuju, nego žude za tim danom. Jeli? I svakako dobar je poticaj na tu prisutnost, a to znači obići svoje vjernike, otvoriti vrata, biti na raspolaganju za njih. E, to je dobra pouka ovog iskustva koje živimo sada, kada to je nekako skraćeno. Iako evo, Papa Franjo, ponavljam, nije zabranio svećenicima da susreću ljude i da idu prema ljudima i da budu na raspolaganju ljudima. Zbog toga to je zapravo poticaj. Činjenica da danas govorimo o brojci oko 90 svećenika u Italiji koji su umrli od koronavirusa ili s koronavirusom, ovaj je samo činjenica koliko ta crkva se dala i koliko se ta crkva daje. To je poticaj i našoj crkvi, Hrvatskoj. Na neki način još i više budemo prisutniji. Evo, na neke stvari i originalne stvari jesmo na zavidnoj razini došli. Možda ove fizičke prisutnosti još malo nedostaje i svako od nas je pozvan u svom malomu, tamo gdje jesmo, učiniti koliko možemo kako ljudi zaista bi osjetili da smo im blizu. I na ovaj način trudimo se tome doprinijeti. Evo, dragi gledatelji, bližimo se samom kraju emisije, stoga ćemo i večeras, kao što to i uvijek činimo, izmoliti molitvu u vremenu širenja bolesti. Svemogući vječni Bože, okrijepo u nevoljama, potporo u slabostima, od Tebe sva stvorenja primaju život i dobivaju životnu snagu. Dolazimo k Tebi zazivajući Tvoje milosrđe, jer spoznajemo nestalnost ljudskosti živeći iskustvo širenja bolesti. Tebi povjeravamo bolesnike i njihove obitelji, udijeli zdravlje njihovu tijelu, duhu i duši. Svim članovima društva pomozi vršiti povjerene im pozive i zadaće, te jačati duh međusobne solidarnosti. Podupiri i nadahnju liječnike i sve zdravstvene djelatnike u njihovoj službi, a osobito njegovatelje koji izbliza skrbe za bolesne. Ti koji si vrelo svakoga dobra, blagoslovi ljudsku obitelj, odagnaj od nje svako zlo, a crkvi i svim kršćanima daruj nepokolebljivu vjeru. Ne ostavi nas u kušnjama zaraze koja unosi nesigurnost i nemir. Svojom nas milošću oslobodi straha, da bismo živjeli u vedrini i radosti, zahvaljujući ti obnovljena srca. U Tebe se, Gospodine, uzdamo i Tebi uzdižemo svoju prošnju, jer si Ti, dobri Oče, začetnik života, u zajedništvu s Duhom Svetim i sa svojim Sinom Isusom Kristom, liječnikom duše i tijela, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Blažena Djevice Mario, zdravlje bolesnih, moli za nas. Sveti Josipe, zaštitniče crkve i naše domovine, moli za nas. Sveti Rok, moli za nas. Blaženi Alojzije Stepinac, moli za nas. I evo, ostalo nam je još dati zaključak ovoj našoj temi, dakle, kriza kao prilika. Čini mi se da je ovo jedna otvorena tema i čini mi se da će ostati otvorena. Znači, nismo je iscrpili nikako. Naravno, mi smo još uvijek u toj takozvanoj krizi. Zbog toga ne možemo biti do kraja pametni jer nemamo tog odmaka. Međutim, neke zanimljive stvari večeras su izrečene. Ja bih želio podcrtati. Budimo pažljivi na znakove vremena, jer to je onaj poticaj Gospodin nama daje. Budimo pažljivi na to da smo jedna vjera utjelovljenja. Naš Gospodin se utjelovio. I zbog toga odavde proizlazi naša bol i poteškoća, ali naše bogatstvo. I potaknuo bi ono što na kraju je biskup Bogović rekao, da smo pozvani zaista biti prisutni, bliži ljudima i možda je vrijeme da crkva, misleći na naše biskupe, razmotri ponovno neke mjere kako bi bila još bliža našim ljudima. Evo, ja bih vas za kraj još molila blagoslov. Gospodine svemogući Bože, uskrsli Kriste, koji dolaziš u naše zatvorena vrata, koji dolaziš u sredinu i govoriš mir vama, koji ohrabruješ stado svoje da se ne boji, utješi nas, ohrabri nas, nahrani nas. To te molimo po zagovoru Blažene Djevice Marije i po tom zagovoru zazivam blagoslov Boži, Gospodin s vama. Neka se
blagoslovi čuva svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Dragi gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti. Hvala vam što ste bili uz nas i vjerujem da ćete i dalje ostati uz program Laudato televizije. Srdačan pozdrav i Boži blagoslov.